Poštovani gledatelji, pratite još jedno tjedno izdanje pregleda najvažnijih vijesti iz svijeta kripta i blockchaina. Dobrodošli u Cryptoverse. Svega nas nekoliko sati dijeli od zatvaranja mjesečne svijeće i kako sada stvari stoje, ako ne dođe do nekog spektakularnog pomaka prema gore, Bitcoin će po prvi puta od 2018. godine listopad završiti u minusu. 10. mjesec tako nije opravdao taj epitet Uptobera, povijesno drugog najboljeg mjeseca za BTC, s prosječnim prinosima od 20%. Investitori i analitičari podijeljeni su oko toga hoće li se silazni trend nastaviti i u studenom, koji važi za najbolji mjesec za vodeći kripto. Ako bi razočarao, bio bi to zabrinjavajući signal moguće duže konsolidacije i u gorem slučaju dolaska kripto zime. Uptober je zapravo počeo odlično s Bitcoinom koji je 6.10. skočio na trenutni cjenovni rekord od $126.000. No najava Donalda Trumpa o 100% carinama Kini 4 dana kasnije dovela je do oštrog pada kompletnog tržišta digitalne imovine, praćenog najvećim likvidacijama u povijesti, teškim gotovo $20 milijardi. Trump tako nastavlja vedriti i oblačiti kripto svemirom, ali povjerenje investitora u američkog predsjednika moguće kopni. Jer sastanak sa kineskim kolegom, koji je navodno donio dogovor i smirivanje tenzija, nije umirio i tržišta. Dapače. A kao pozitivni katalizator nije se pokazalo ni novo smanjenje kamatnih stopa u SAD-u i najava zaustavljanja kvantitativnog stezanja. O svemu tome u sljedećim minutama. Danas vam dakle između ostaloga donosimo. Predsjednik Feda, Jerome Powell, uznemirio investitore izjavom kako rezanje kamata u 12. mjesecu nikako nije zajamčeno. Bitcoin pleše između 106 i 116 tisuća dolara. Zaron prema 100K nije isključen. Veliki kupci usporavaju s akumulacijom. Datovi i ETF-ovi sve oprezniji. Solana, Litecoin i HBAR dobili svoje spot ETF-ove. Institucije otvaraju vrata i altovima. Dejan Rogulja u svojoj analizi objašnjava u kojem bi se trenutku doista zabrinulo za daljnji tijek bull runa, a Vedan Mijatović donosi sve o početku nove ere blockchain plaćanja sa X402 protokolom. Gost emisije, prvi čovjek konzultantske kompanije Resomnium, Filip Blagojević. A na tržištu je puno dvojbi. Govori li Donald Trump istinu kada sastanak sa kineskim kolegom Xi Jinpingom na ljestvici od 1 do 10 ocjenjuje sa 12? Je li doista dogovoreno smanjenje carina Pekingu i jednogodišnji nastavak izvoza rijetkih minerala iz Kine u SAD? Radi li se tek o privremenoj deeskalaciji ili trajnom trgovinskom miru? Sve su to pitanja koja muče investitore unatoč euforičnim Trumpovim izjavama. Jer u suštini se u javnosti pojavilo malo detalja i svi su oni komunicirani od strane američkog predsjednika. Kina za sada šuti. I ta nesigurnost i neizvjesnost neki su od glavnih razloga zašto će Bitcoin, baš kao i velika većina kriptovaluta, Uptober završiti u crvenom. Bilo je to zapravo prije svega jedna odlična predstava za javnost. Sastanak dvojice najmoćnijih državnika svijeta, koji se prema Trumpu savršeno razumiju, koji su voljni surađivati. Sve u svemu, opet prema američkom predsjedniku, jedan nevjerojatan sastanak. Upravo ta razina euforije nakon susreta s do jučer apsolutno neprijateljem broj 1 izazvala je nevjericu investitora umjesto olakšanja na tržištima. A pozitivnoj atmosferi nisu doprinijele ni federalne rezerve. Naime, iako je Fed potpuno očekivano snizio kamatne stope za daljnjih 25 baznih bodova na trenutnu razinu od 3,75 do 4%, očigledno je to rezanje već bilo uračunato u cijene i nije izazvalo pomake na kripto tržištu. No zato jest govor predsjednika Američke centralne banke Jeroma Powella. Powell je s pozitivne strane najavio prestanak programa kvantitativnog stezanja koji traje već 3 godine i to za 1.12., što pojednostavljeno znači da će Fed početi kupovati obveznice i pumpati likvidnost u sustav. Povijesno gledano, takve su tranzicije u početku bile dočekane volatilnošću, ali su u konačnici utrle put priljevima kapitala u investicije s višim prinosima, dakle u rizičniju imovinu.
Konkretno, obično postoji jaz između kraja kvantitativnog stezanja i početka kvantitativnog popuštanja, dakle međuperiod kada se likvidnost aktivno pumpa kroz financijski sustav, što znači da cijene kriptovaluta mogu dodatno pasti dok ne stignu injekcije likvidnosti. A uostalom, iako tržište digitalne imovine trenutno izgleda sumorno, iako je Fear and Greed indeks sa 29 boda u zoni straha, treba reći da je Bitcoin s cijenom od oko $110.000 u trenu snimanja ove emisije ni 15% udaljen od svog all-time high-a, a to je za kripto apsolutno minoran postotak. No investitori počesto reagiraju iracionalno, sentiment skače iz dubokog straha prema deliriju i obrnuto, što onda diktira kretanje marketa. U tom kontekstu treba spomenuti jednu drugu izjavu Jeroma Powella iz spomenutog govora, koja je, čini se, imala puno snažniji efekt od ove o zaustavljanju kvantitativnog stezanja. Govoreći o potencijalnom danjem smanjenju kamatnih stopa na posljednjem ovogodišnjem sastanku Fedovog odbora za otvoreno tržište iliti FOMC-a, koje je na rasporedu u 12. mjesecu, izjavio je kako novo rezanje nikako nije zajamčeno, a to je donijelo strah na tržište koje je dodatno pritisnuo cijene kriptovaluta. No objektivno, Powell je tek rekao da trenutno, radi shutdowna američke vlade, nemaju statističkih podataka na kojima bi bazirali odluke, te da će pratiti dvojake signale u američkoj ekonomiji koji s jedne strane govore o slabljenju tržišta rada, a s druge o jačanju potrošnje. Dakle, šef Feda nikako nije a priori zauzeo stav da rezanja neće biti. No i to je bilo dovoljno da izazove paniku i daljnju rasprodaju digitalne imovine. I tako, unatoč tome što smo ovaj tjedan imali rasplet ta dva potencijalno pozitivna katalizatora, dakle sastanka prvih ljudi SAD-a i Kine i Fedovu odluku o kamatama, odnosno Powellovu konferenciju, tržišta i dalje plove u makroekonomskoj i geopolitičkoj neizvjesnosti. A partner današnje emisije je Bitpanda, europska broj 1 kriptoburza. Ovo naravno nije financijski savjet, već jednostavno reklama. No Bitpanda je doista odlična platforma za trgovanje, što potvrđuje i podatak o 7 milijuna registriranih korisnika kojima je omogućeno investiranje u više od 600 kriptovaluta i preko 3000 raznih digitalnih imovina. Na Bitpandi također možete ulagati i u dionice, ETF-ove, robu, kriptoindekse i plemenite metale, što ju čini sveobuhvatnom platformom na kojoj s jednim računom investirate u razne proizvode. Ono što je bitno napomenuti jest da plemenite metale, kada ih kupite, doista fizički posjedujete, a certificirane poluge, nabavljene putem pouzdanih partnera, pohranjene su u trezoru u Švicarskoj i možete ih zamijeniti za bilo koju drugu klasu imovine u svakom trenu, 24 sata, 7 dana tjedno, što je bitno radi pravovremenog reagiranja na kretanje na tržištu. A s obzirom na popularnost plemenitih metala, koji iz tjedna u tjedan obaraju cjenovne rekorde, Bitpanda je odlučila pokrenuti nagradnu igru koja će biti aktivna do 9. sljedećeg mjeseca. Konkretno, svaki verificirani korisnik burze dobit će jedan besplatni pokušaj, a svaka kupnja plemenitih metala u vrijednosti većoj od 45 eura donosi dodatni pokušaj. 10 pobjednika podijelit će 45.000 eura u zlatu. Nije loše. Za sudjelovanje u nagradnoj igri koristite link koji se nalazi u opisu ovog videa. Spomenimo još i da burza za napredne trgovce nudi Bitpanda Fusion, a od ovog ljeta je uvela i margin trading s polugom do 10x na sve vodeće kriptovalute. Ono što je također bitno napomenuti jest da na Bitpandi nema naknada na depozite, baš kao ni na isplate, bilo da koristite Apple Pay, PayPal ili kartice, što je doista rijetkost. Sve u svemu radi se o odličnoj, sigurnoj i jednostavnoj platformi dizajniranoj za investitore svih razina znanja i iskustva. Stoga, zašto ne testirati Bitpandu? A posljednjih je 7 dana Bitcoin proveo trgujući se u rasponu između 106 i 116 tisuća dolara. 106K sada djeluje kao razina podrške, no nikako nije isključeno da BTC posjeti razine oko 100 tisuća dolara. No opet treba naglasiti da to ne bi bilo uopće neobično. Vodeći kripto počinje pokazivati znakove iscrpljenosti nakon mjeseci rastućeg zamaha.
Padova će biti, ali to nikako ne znači da je uzlazni dio ciklusa, ako ciklus u onom klasičnom četverogodišnjem smislu uopće više postoji, sada došao kraju. Naravno, nije da nema signala da bi bear market mogao biti pred vratima. Ako je suditi po povijesnim obrascima, vremenski je ciklus upravo na samom ili pred samim krajem. Dodatno, počinju se javljati neki zabrinjavajući trendovi. Primjerice, Bitcoin ETF-ovi u posljednje vrijeme slabe s priljevima dok se povećavaju odljevi. Drugi bitan motor rasta cijene BTC-a, takozvane trezorske kompanije ili datovi, akumuliraju primjetno manje vodećeg kripta ili su pak potpuno obustavile kupnju. Tijekom posljednja 2 tjedna kupnja BTC-a od strane datova pala je na gotovo najniže razine od početka godine. Usporavanje signalizira da su investitori oprezni, ali pojavili su se i podaci, što je puno opasnije, i da pada tržišna kapitalizacija tih kompanija spram vrijednosti Bitcoina koji drže u posjedu. Dakle, da tržišna neto vrijednost imovine, ili ti MNAV, pada ispod 1. Jedan od najvećih korporativnih vlasnika vodećeg kripta, japanski Metaplanet, tako se prošli tjedan suočio sa MNAV-om od 0,88, što je potaknulo tvrtku uvrštenu na Tokijsku burzu da pokrene otkup dionica osiguranih Bitcoinom. Dakle, kako bi proveo plan, Metaplanet je uspostavio kreditnu liniju osiguranu Bitcoinom s kapacitetom zaduživanja od $500 milijuna, što omogućuje fleksibilno financiranje za otkup dionica ili dodatne akvizicije BTC-a. Ali u suštini radi se o daljnjem zaduživanju koje bi teoretski usred daljnjeg pada cijene Bitcoina moglo dovesti do rasprodaje BTC-a iz trezora kompanije, što bi snažno negativno djelovalo na cijenu vodećeg kripta. I radi prodajnog pritiska, ali i radi percepcije investitora da se moguće radi tek o prvom datu nakon kojeg slijede nove likvidacije drugih trezorskih kompanija. A onaj najveći korporativni vlasnik vodećeg kripta, naravno Strategy, primjetno usporava s akumulacijom. Tijekom ovog mjeseca Strategy je s tržišta skinuo svega 778 komada Bitcoina, što je pad od 78% u odnosu na 3526 stečenih mjesec dana ranije i gotovo neusporedivo s preko 31.000 BTC-ova koliko je Strategy kupio u primjerice 7. mjesecu. Kompanija Michaela Saylora ovaj je tjedan objavila i financijsko izvješće koje je pokazalo dobit od $2,8 milijardi u trećem tromjesečju, što je oštar pad u odnosu na rekordnih $10 milijardi u prethodnom kvartalu. Pad cijene Bitcoina snizio je i Strategy MNAV na blizu 1, što je najniža razina od 3. mjeseca 2023. i strmi pad s vrhunca od 3,9 prošlog studenog, kada su Trumpova izborna pobjeda i iznenadni porast Bitcoina na gotovo 100.000 sa ispod $70.000 doveli do naglog porasta vrijednosti Strategy-a. Još jedan udarac za kompaniju došao je i od rating agencije Standard & Poor's, koja je snizila kreditni rating praktički na razinu smeća. I dok doista ima negativnih i zabrinjavajućih signala, a na kriptotržištu se izmjenjuju strah i ekstremni strah, zapravo dvojbe da se rast kripta nastavlja uopće ne bi trebalo biti radi jednog ultimativnog katalizatora. A on se naravno zove Donald Trump. Naime, američki predsjednik sa svojom obitelji pustio pipke pa gotovo u sve pore kripta i sasvim je sigurno da će snažno i na svim poljima gurati industriju digitalne imovine. Jer Trump je jedan od najvećih BTC bikova. Ima NFT-ove i meme coin, a usput je i prva dama lansirala svoj. Obitelj je izdala vlastiti stablecoin i upravlja DeFi platformom World Liberty Financial, koja je nedavno izašla sa svojim upravljačkim tokenom. Oba su ova potpanja naravno izlistana na najvećim burzama, pa je to sada i na Binance-u, nakon što je Trump pomilovao osnivača najveće svjetske kriptoburze CZ-a. A sada kompanija američkog predsjednika u suradnji sa burzom Crypto.com ulazi i u tržišta predviđanja kao konkurent Polymarketu. Trump Media grupa je tako objavila da će njihova platforma društvenih medija Truth Social plasirati proizvod Truth Predict na kojem će se moći trgovati ugovorima o predviđanjima politike, makroekonomskih pokazatelja, roba ili pak glavnih sportskih događaja.
I tako će Trump u 4 godine svoga mandata, ako ne i prije, na kriptu vrlo vjerojatno zaraditi više no što je inkasirao u svim svojim dosadašnjim nekretninskim i inim biznis avanturama. I to je taj motor koji će gurati ciklus. Crime season traje i trajat će do odlaska Donalda iz Bijele kuće i tu kripto jednostavno ne može ne imati koristi. Sasvim sigurno nije scenarij kakav je zamišljao Satoshi Nakamoto kada je pisao white paper Bitcoina, ali što je tu je. A upravo na današnji dan, prije 17 godina, pseudonimni je tvorac BTC-a objavio taj rad od 9 stranica naslovljen Bitcoin peer-to-peer elektronički sustav gotovine. Kako je između ostaloga napisao, BTC je osmišljen za korištenje u transakcijama koje izbjegavaju utjecaj vlade ili bilo koje treće strane, primjerice ETF-ova. Ali snovi su jedno, a realnost nešto sasvim drugo. ETF-ovi su se nametnuli kao dominantan most prema TradFi-u i tradicionalnim ulagačima, a ovaj su tjedan, shutdownu američke vlade unatoč, zaživjeli i oni altcoina. Milijuni Amerikanaca tako će sada moći biti izloženi altovima kroz poznate regulirane financijske proizvode. Svoje spot ETF-ove u 9. mjesecu od strane Komisije za vrijednosne papire i burzu ili ti SEC-a donesenom, ubrzanom i olakšanom postupku registracije, tako su ovaj tjedan dobili Solana, Litecoin i HBAR. Bitwiseov Solana ETF utorak je zabilježio prilično obećavajući debi s priljevima od $69,5 milijuna. Dan kasnije lansiran je i Grayscaleov Solana ETF. Očekuje se da će, kada shutdown završi, uslijediti cijela poplava novih, mahom alt ETF-ova. Koliko će biti uspješni, to tek ostaje za vidjeti, ali će svakako temeljnu imovinu učiniti vidljivijom potencijalnim investitorima. Da podsjetim, iako možda nije za komparirati, Bitcoin ETF-ovi su činili oko 75% novih ulaganja, kada je BTC ponovno dosegao granicu od $50,000 15.2. prošle godine. Dakle, otprilike mjesec dana nakon što su spot BTC ETF-ovi debitirali 11.1. No, primjetno je da trenutno u moru prijava nema najvećeg igrača, naravno BlackRocka, koji za sada oklijeva sudjelovati u lansiranju ove sljedeće generacije ETF-ova. A što se ovotjedne izvedbe najvećih altcoina tiče, Ether je na $3.861 s minusom od 1,9%. Baš kao i Bitcoinovi i Ethereumovi ETF-ovi posljednjih dana bilježe mješovite rezultate, pri čemu ipak blago dominiraju odljevi. XRP je na $2.54 i jedini u top 10 bilježi tjedni rast i to od 2,8%, vjerojatno s obzirom na poticaj Evernortha, službeno pokrenut 20. ovog mjeseca kao tvrtka za upravljanje digitalnom imovinom i XRP trezorom. Evernorth ima za cilj djelovati kao most između tradicionalnih financija i XRP ekosustava. Kompanija je unazad nekoliko dana stekla oko $1 milijardu vrijedan XRP, što je potez koji označava jednu od najvećih akumulacija XRP-a od strane nekog entiteta do danas, ali i sugerira obnovljeni institucionalni poticaj za usvajanje te kriptovalute. BNB se trguje po $1.084 s tjednim padom od 2,1%. Sol, iznenađujuće, nije uspio nimalo profitirati od svojih novolansiranih ETF-ova i ruke mijenja po $188 uz minus od 1,7%. U kontekstu ETF-ova treba spomenuti prognoze analitičara JP Morgana koje kažu da bi Solana putem tih proizvoda u prvoj godini mogla privući između 3 i 6 milijardi američkih dolara. Doge je na 18 centi s jednim padom od čak 5,5%, a top 10 ljestvicu zatvara Tronov TRX koji se uz minus od 4,6% trguje po 29 centi. Što se najvećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, njih predvodi nevjerojatni Zcash koji je skočio 47,7% u tjedan dana. Konkretno na $385, prestigao Monero i postao najveći privacy token. Prije samo otprilike mjesec dana Zcash se trgovao po $50. A nakon Zcasha, kao najveći dobitnici tjedna, slijede Trumpov shitcoin, BitTensor, Pi Network i Hedera. A najveći su gubitnici Story, Gate, Ethena, Mental i OKB.
A drugi sponzor današnje emisije Maxi Doge, meme projekt čiji je token u pre-sale-u već prikupio više od 3,8 milijuna dolara. No prije svega treba reći kako ovo nije financijski savjet ili nagovor na kupnju, već jednostavno reklama. Maxi Doge, kao što mu ime ukazuje, jest još jedna iteracija, još jedan spin-off Dogecoina, najpopularnijeg psećeg mima. Na prvi pogled, Maxi Doge može izgledati kao još jedan meme token koji se ponosi time što nema korisnosti, nema temeljne vrijednosti i jednostavno ni iz čega želi stvoriti profit za svoje investitore, odnosno donijeti im ogromne dobitke. No, kako kaže iz tima koji stoji iza projekta, plan za Maxi Doge postoji. Primjerice, čak 40% ukupne ponude tokena rezervirano je za marketing, pokrivajući PR kampanje, suradnje s influencerima i snažnu vidljivost na društvenim mrežama, a sve je osmišljeno kako bi Maxi postao jedna od najpopularnijih kriptovaluta, barem u meme sektoru. Također, ono što ga izdvaja jest to da se projekt neće zaustaviti na listanju na decentraliziranim i centraliziranim burzama, već se razmatraju i kotacije na platformama s terminskim ugovorima, što bi vlasnicima moglo omogućiti klađenje sa 1000x polugom, otvarajući vrata onima koji su spremni igrati igru visokog rizika i visokih nagrada. Naravno, Maxi token možete istekati s trenutnim prinosom od 80% godišnje. Zajednica pak rapidno raste iz dana u dan i Maxi Doge je u vrlo kratkom vremenu prikupio više od 5000 pratitelja na X-u. Pa ako vam se projekt čini zanimljivim, tokene možete kupiti na službenoj stranici Maxi Dogea, čiji link pak možete naći u opisu ovog videa, a kupnja je moguća putem Ethera, BNB-a ili dva najveća stablecoina na oba ta lanca. A o Zcashu u svojoj kriptoanalizi govori i Dejan Rogulja s YouTube kanala Kriptoevolucija. Dejan ujedno i demistificira ovaj trenutni pad tržišta, ali i objašnjava u kojem bi se trenutku doista zabrinuo za daljnji tijek bull-runa. Dejane, izvoli, na redu je tvojih 10 minuta. Pozdrav svima. Novi petak, novi izazovi, pa idemo vidjeti što nas je to dočekalo nakon događaja koji smo dugo očekivali, a to je bilo Fedovo smanjenje kamatnih stopa. Tu je i kraj mjeseca, pa idemo vidjeti što nam donose zaključne cijene, ali isto tako što potencijalno očekivati u narednom periodu. Ovu situaciju bi mogli i nazvati Fed srušio kamatne stope, ali srušio i tržište. Šala mala, ali idemo pogledati što se inače događalo nakon FOMC mitinga u nekoliko prethodnih slučajeva. Možete vidjeti da ovom žutom isprekidanom okomitom linijom sam označio datume zadnja 3 Fedova mitinga, uključujući naravno i ovaj 4. koji je bio prekjučer. Što se sad tu dogodilo? Svaki put, barem ovih nekoliko puta, dakle ima i iznimaka, ali ako pogledamo samo ovaj obrazac, vidimo da smo svaki put imali jedan mali pad cijena, oko 6,5%, nešto malo ispod 6%, zatim nešto ispod 7,5% i ovdje sam uzeo kao neki maksimum, dakle ovo nije točno koliko je do sada, možemo i pomaknuti, pa ako uzmemo u obzir da je potencijalno ovo novo lokalno dno, onda bi ovo bilo minus 6,40%, ali ako bi i produžili na nekih oko 8%, dakle to bi sve bila neka normala u okvirima ovog što se događalo i prethodna 3 puta. No, ljudi zaboravljaju drugu stvar. Uvijek gledaju ono negativno kad je tržište u strahu, isto tako gledaju samo prema gore kada je tržište u euforiji. Sada znamo da nam je tržište u strahu i ono što je meni ovdje jako zanimljivo, svaki put nakon toga imamo jedan prilično dobar odbijanac. Nitko ne garantira da će se dogoditi to i ovaj put, ali definitivno ako budemo slijedili ovaj obrazac možemo očekivati barem odbijanac. E sad, kakav? Vidite da je svaki put taj rast bio različit, ali svaki put je bio minimalno
preko 10%. Ako nastavimo dalje sa dnevnim prikazom cijene, zadnji put smo govorili o tome kako nam je važna reakcija na 200 SMA ili ti na 200 dnevnu prosječnu cijenu koju smo mi označili ovom crvenom linijom. Još uvijek nema loše reakcije prema dolje, imali smo jedan solidan impuls prema gore, no nažalost odbijeni smo. I to dosta jako. Zanimljivo je da je upravo ta cijena se podudara sa 100-dnevnom prosječnom cijenom o koju smo spomenuli u našem pretprošlom susretu. Ono što je još uvijek pozitivno je da se nalazimo iznad naše vrlo važne podrške 107-108 tisuća američkih dolara cirka, što smo rekli da su naši bivši vrhovi iz 12. mjeseca prošle godine i 1. mjeseca ove godine koji nam sada služe kao podrška cijeni. To se još bolje vidi ako prebacimo na tjedni prikaz cijene gdje vidimo da makar kratkoročno probijamo ispod, ali mi veće vremenske intervale kao što je to tjedni, dakle svaka ova svijeća predstavlja interval od jednog tjedna, zaključujemo iznad te vrlo važne podrške. No isto tako smo pričali još prije da moramo paziti na 50 tjednu prosječnu cijenu koju smo označili zelenom linijom. Rekli smo da nam je ona izuzetno važna i da nam može biti prekretnica između bula i bera. U slučaju da dođe do kontakta sa njom, ono što mi trebamo pripaziti da reakcija, ako ste naravno bullish, da reakcija na nju bude brza, da ju pritisak kupaca pogura prema gore kao što je to učinio recimo ovdje u 4. mjesecu ove godine ili kao što je to činio prošle godine u 8. mjesecu. Zašto opet sve to govorim? Zato jer što više puta mi pokucamo na jednu cijenu, bila prema gore ili bila prema dolje, veća je šansa da će se i ta vrata otvoriti. Vidite da smo već nekoliko puta testirali ovu cijenu od 107-108 tisuća dolara i to nam povećava vjerojatnost da posjetimo i donju ovu nižu cijenu. Još jednom napominjem, povećava vjerojatnost, to ne znači da se nužno mora i ostvariti. I zato su nama ove reakcije ovih dana, možemo reći, itekako važne što će se dogoditi. Budući da je i danas zadnji dan mjeseca, popularno zvanog Uptober, koji se pretvorio u malo Uptober, malo Downtober, što ćemo pokazati i malo kasnije. Ono što se mnogi zamaraju i mislim da pretjerano reagiraju na to što ako završi negativan. Pa pogledajte, imali smo dakle prošli mjesec pozitivan za koji su mnogi govorili da će završiti negativan. Isto tako, ako ovaj završi nešto negativan, to ne bi bilo ništa strašno. Još uvijek ako gledate ova 2 mjeseca zbirno, ste nešto malo ukupno u plusu. No ono što definitivno želimo idući jako dobar mjesec, jer u suprotnom, odnosno ako bi imali i idući mjesec negativan, onda moramo reći da je vrlo vjerojatno bull gotov. Idemo samo pogledati još veliku sliku, jer kao što vidite ovaj mjesec, makar trenutno crveni, imali smo vrlo ekstremne situacije. Dakle, u ovom mjesecu smo napravili i all time high, ali smo imali i cijene kakve još nismo vidjeli od 6. mjeseca ove godine. Definitivno jedan vrlo uzbudljiv i turbulentan mjesec. Jedan dio je bio Uptober, jedan Downtober, a na kraju možda ispadne nešto u sredini, dakle ili malo pozitivan ili malo negativan po ovom trenutno kako stvari stoje, jer kao što znate ovi manji postoci se mogu promijeniti u vrlo kratkom vremenu, pa čak nekad i u nekoliko sati. No kako ne bi sve bilo samo u duhu Bitcoina, neka bude malo i o altcoinima. Ovaj put ćemo se pozabaviti malo sa Zcashom. Definitivno coin koji je privukao veliku pažnju i koji je jedan od rijetkih koji je prilično jak bez obzira na ovu situaciju koja se događa sa Bitcoinom, što se događalo sa ovim padom. To možemo najbolje vidjeti i po njegovoj prilično jakoj strukturi rasta. Vidite da u biti radi jedan parabolični trend. Kao što i sami znate,
Ono što treba upozoriti da nijedna parabola nije vječna i da svakom rastu dođe nekad i kraj. I upravo danas želim malo to s vama prokomentirati. Kao što vidite u posljednje vrijeme Zcash je prilično radio lijepu strukturu nakon ovog naglog skoka, radi bazu pa novu i testira upravo prethodne vrhove, što možete vidjeti i ovdje. Nekoliko vrhova iz 2021. ali to su bili i niži vrhovi još tamo 2017. i 2018. godine. Tu treba svakako obratiti pažnju da bi jednostavno moglo doći do jednog zastoja. Zašto sad to govorim? Makar je Zcash sada na svom all-time high-u po pitanju tržišne kapitalizacije, zato jer je u ovim godinama prije imao puno manje coina u opticaju, ali tokenomija Zcasha nije današnja tema, pa nećemo dalje o tome. Ono što mi ipak više gledamo jest sama cijena. I zato kada pogledate ovu strukturu, jer Zcash je išao, konstantno je radio niže vrhove još od svog prvog bula, pa onda niži vrhovi, pa još niži vrhovi i dakle sada je u biti taman na vrhovima koje je obilježio prošli bul. Što se tiče cijene, ono što treba obratiti pažnju je ono što se događa sa indikatorima. U ovom slučaju ja ću ukazati ovdje na RSI jer imamo jednu situaciju. Zcash radi više vrhove po pitanju cijene, dok RSI radi niže vrhove. Može se dogoditi da sada ovaj tu vrh zadnji bude viši od ova tu prethodna dva i onda poništi tu situaciju, ali kada prebacimo na veći vremenski interval imamo još nešto vrlo zanimljivo. Pogledajte sad ovdje, imamo vrh i potencijalno niži vrh. Znaćemo to na kraju ovog tjedna. Ovaj tjedan i možda idući tjedan da pogledamo, ako vidimo da konstantno radi niže vrhove, a cijena ide prema gore, što nam je to? To nam je bearish divergence, kao što smo pričali u nekoliko navrata u bullish divergenciji, sada govorimo o bearish, gdje cijena radi više vrhove, ali indikatori rade niže vrhove. I to vrlo često naznačuje da bi moglo doći do korekcije. Toliko o tome, čisto da upozorim na rizik kad se dogode ovakve parabole, na što obratiti pažnju. Hvala na vašem vremenu i na pažnji. Pozdrav! Hvala ti, Dejane. A Dejan analize tržišta redovito objavljuje na svom već spomenutom YouTube kanalu Kriptoevolucija. Pa ako vam se ovakav sadržaj sviđa, znate gdje vam je ići. A Vedran Mijatović s kanala Moj Kripto u svojoj rubrici govori o početku nove ere blockchain plaćanja sa X402 protokolom. Vedran objašnjava što je X402, kako mijenja digitalnu ekonomiju, zašto je ključan za AI agente i koja su to glavna imena iza ovog revolucionarnog projekta. Vedrane, slušamo te. Pozdrav! U današnjem videu ću vam govoriti o X402 protokolu. To je nova stvar o kojoj se sad puno priča u zadnjih par dana. Radi se o Coinbase-ovom protokolu koji je zajedno sa Cloudflareom su lansirali fondaciju koja će raditi podršku za X402 protokol. Šta je X402 protokol? To je protokol novi koji omogućuje AI agentima i drugima, ali prvenstveno AI agentima, da međusobno plaćaju, izvršavaju mikrotransakcije i velike transakcije bez fijeva, bez potrebe za stvaranjem akaunta, za otvaranjem akaunta, za ulogiravanjem, bez naknada za transakcije, potpuno decentralizirani način. Nije vezano za jedan blockchain, nego da sva ta plaćanja mogu ići putem više blockchaina, bilo to Solana, bilo to Base ili neki drugi. Nema dodatnih fijeva za plaćanje. To će u praksi omogućiti jedan potpuno novi sloj plaćanja na internetu koji će koristiti AI agenti. Kao što i sami svjedočimo, nikada u povijesti nije se dogodilo da toliko kapitala i toliko novca ulazi u neku novu tehnologiju kao što je to AI agenti i sigurno je da će se razvijati rapidnom brzinom, to već sada vidimo.
i vjerujem da je i ovaj novi protokol od strane velikih igrača jedan novi smjer i nešto što trebate pratiti i gledati šta se tu događa, jer svaki dan se javljaju novi tokeni i novi projekti koji to podržavaju i sigurno će neki od njih napraviti dobar posao i prerasti u ogromne i vodeće projekte. Između ostaloga, važno je da su to pokrenule dvije ogromne firme, jedna je Coinbase koja je najveća američka kriptomjenjačnica i ne samo kriptomjenjačnica, nego je predvodnik uopće u kripto sektoru u Americi, naravno oni imaju i Base blockchain i tako dalje. I osim njih je tu i Cloudflare koji drži valjda jedno, ne znam, četvrtinu, petinu, trećinu interneta, svih web stranica idu preko njih, oni tu pružaju neku sigurnost i brzinu rada i jako su veliki igrači u tom prostoru i kad takva dva igrača nešto pokrenu, onda to sigurno ima utjecaja. Ukratko, nema fijeva za kartice, instantno je plaćanje, znači možete i mikropaymenti su odobreni, znači možete već nešto od 1 cent. Na primjer, ako neko nudi uslugu da se njegov sadržaj pogleda, neki video i da to košta samo 1 cent, sada sa karticama, sa spajanjem voleta, sa svim onim fijevima i tako dalje, to gotovo neizvedivo i to se i ne radi. Takve se mikrotransakcije i ne provode. Sa ovim novim protokolom bit će moguće platiti nešto 1 cent bez dodatnih fijeva i to će se riješiti u sekundi i na taj će način AI agenti koje vi naravno prije toga im dajete nekakvo odobrenje i kažete im do tud i tud možete potrošiti, ali oni će moći raditi te mikrotransakcije u sekundi, bit će jako brze i bit će potpuno jeftine i zapravo se tu otvara prostor za cijeli jedan novi sloj interneta kakvog do sad nismo poznavali. Znači u kombinaciji sa AI agentima i sa blockchain tehnologijom uz ovaj novi protokol. On je podržan na svim chainovima, da li je to Base, da li je to Solana, šta god, i zapravo idealan je za nekakve web aplikacije AI agenata. Ovdje isto imamo nekakvu tablicu gdje možete vidjeti koje su mu prednosti, znači fee je zanemariv 0,0001, kod kreditnih kartica znamo da je to veliki su feevi, 3 do 3%, PayPal isto tako i Ethereum isto zna imati gas fijeve velike. Ovo tu vidite nema. Onda imamo ovaj tu finality, to je vrijeme za koliko će te transakcije biti konačne, znači ovdje je za 2 sekunde, kod kreditnih kartica znamo da je to puno duže i tako dalje. Onda chargeback znači da li možete opovrgnuti tu transakciju, znači kao kod kripta ne možete, dok kod kreditnih kartica možete reći ja sam prevaren pa tamo tražiti da vam vrate i oni će vam vratiti, kod PayPala isto tako. I scalability, znači TPS, to su transactions per second, znači broj transakcija po sekundi. Ovdje je 100 do 1000, kod kreditnih kartica je 24.000, ja mislim da je to Visa. Kod PayPala to ovisi o provideru i kod Ethereuma je to dosta slabo, to je 15 do 20. Znači, on je u svim ovim poljima je taj protokol superioran dosadašnjim načinima plaćanja. Tu se susrećemo i s pojmom agentic commerce, što označava novu eru u digitalnoj ekonomiji koja omogućava, odnosno gdje ćemo vidjeti da se inteligentni sustavi, mašine, AI agenti samostalno obavljaju plaćanja bez upliva ljudi, a ovaj protokol X402 je predvodnik u tome i obzirom da je napravljen od strane velikih igrača, za vjerovati je da će i ostati tu dominantan u toj sferi. Evo da sumiramo. X402 protokol će omogućavati i ljudima da koriste ta nova plaćanja. Na primjer, moći ćete nekome platiti, 1 cent za minutu korištenja ili gledanja nekog videa ili 1 cent za gledanje i čitanje nekog članka ili dokumenta. Uglavnom, ovaj protokol otvara mogućnost za nove poslovne modele u kojima će moći usluge i proizvodi biti prodani po 1 centu, po 1 sekundi i to naplaćeno. Sve ono što do sada nije bilo bez upotrebe tradicionalnih metoda plaćanja i bez otvaranja akaunta i šta sve ide uz nekakva plaćanja, pretplate, stvaranja akaunta, traženja mailova, otvaranje korisničkih računa i tako dalje. Znači otvara se prostor za potpuno nove poslovne modele. Ja sam siguran da će mnoge firme pronaći neke nove načine, inovativne načine kako da implementiraju ovaj protokol u svoje poslovanje. Ovdje vidimo da je i CoinGecko kao jedna od vodećih aplikacija za praćenje svega što se događa u kriptu i tokena i njihovih i ekosustava i tako dalje. Oni su otvorili
posebnu kategoriju sa X402 ekosistem tokenima i coinima i oni su sad, možete ovdje vidjeti, znači tu su sad izlistani svi ti najveći po market capu koji utiliziraju tu tehnologiju novu. Vidimo da im tu prilično raste, ovo sve dosta je zeleno, u zadnjih par dana su baš napravili boom i vidimo da je taj cijeli ekosustav ima market cap od 829 miliona, što je još uvijek skromno, ali imaju rast od 377% u zadnja 24 sata, što je prilično velik. To je stvarno, znači mi smo sad u nekakvom hajpu i sad je na sve strane, ako ste na kripto Twitteru, možete vidjeti da se priča o tome. To je jedan novi buzzword gdje sad imamo i naravno novih tokena, već su počeli dolaziti meme coinovi sa tim nazivom. Uglavnom rađa se cijela jedna nova niša za koju se nagađa, obzirom da su ti AI agenti sve prisutni i da AI tehnologija po svemu sudeći neće tako brzo nestati, nego da ulazi u sve pore ljudskog djelovanja. I sad ako imate jedan novi protokol koji omogućava brza, jeftina i instant plaćanja na tim AI agentima, onda je za vjerovati da će taj cijeli sektor doživjeti još veći boom nego što je sad. Ovo bi trebalo biti samo neki početak. Od alata je ovdje imate i skener, znači skan gdje možete gledati uživo koje su transakcije trenutno, koje aplikacije i koji serveri rade najviše transakcija na tom protokolu. Ja ću vam naravno ove linkove sve ostaviti. Na Dune Analyticsu su već počeli raditi ove analize tih tokena, pa onda možete na ovoj tu, recimo, na ovom tu dashboardu vidjeti koliko su volumeni i vidite kako je to raslo u zadnjih par dana, drastično rastu ti volumeni transakcija. Naravno, na Twitteru je jako puno korisnih informacija. Pojavila se tu i neka mapa ekosistema cijelog tog, pa možete onda vidjeti koje su tu aplikacije koje koriste to, koji su protokoli, odnosno koji su chainovi najzastupljeniji, koji su toolovi za developere, koji su walleti i tako dalje. Tako da dostupno je već dosta toga, a kako smo svi u kriptu, evo imamo već i neki prvi meme coin, vjerojatno ih sad ima i puno više. Naravno da ništa od ovoga nije financijski savjet i ja vam nikako ne preporučam da se upuštate u neke ishitrene ulaganja, u neke tokene. Tko zna, kripto je jako volatilan i to sve sutra može jako pasti, ali da svjedočimo jednoj novoj zanimljivoj pojavi o kojoj se sad dosta ljudi priča i kripto je jako fokusiran na to, pokrenuti od strane jako velikih igrača i sigurno je da to neće nestati preko noći i da ćemo tu vidjeti još puno toga zanimljivog. Pozdrav! Hvala Vedranu na još jednom odličnom klipu. A meni u studiju Kriptoversa zadovoljstvo pozdraviti Filipa Blagojevića, osnivača konzultantske tvrtke Resomnium, koja je u kriptu i blockchainu cijeli niz godina. Filipe, dobrodošao u studio Kriptoversa. Hvala, bolje vas našao, hvala na ponovnom pozivu. Nije te bilo godinu dana, puno se toga dogodilo, ali ajmo mi na ove kurentne, recentne stvari. Tržište ne izgleda dobro. Imali smo klasičnu pre-FOMC korekciju, dakle već uobičajeno povlačenje pred odluku federalnih rezervi o kamatnim stopama, no zaraz se nastavio i nakon što je Fed smanjio za tih 0,25%, ali i najavio prestanak programa kvantitativnog stezanja za 1.12. Pa što se događa? Zašto ovakva reakcija? Mislim da je bilo očekivano smanjenje od 25 postotnih poena. Imamo još jedno smanjenje, očekivano smanjenje do kraja godine i mislim da bi bilo iznenađenje ukoliko dođe do 50 BPS-a smanjenja, a ne bi bilo iznenađenje ako to bude 0 ili 25. Tako da mislim da tržište u slučaju još jednog smanjenja od 25 ili od ostanka na 0 ne bi drastično reagiralo. Zašto nije odreagiralo jako pozitivno ili jako negativno, rekao bih da je to, mada imamo i drugih nekakvih vijesti gdje je, ne znam, Nvidia je sad u partnerstvu sa OpenAI-em i druge stvari se dešavaju. Imamo i to zatvaranje američke vlade koje uljeva neku dozu nesigurnosti, ali opet s druge strane otežava uopće izdavanje financijskih pokazatelja podataka, pa i Fedu otežava posao. Uvijek je nama lako reći, Fed, lako je njima, oni kontroliraju sve, ali
puno podataka oni uzimaju u obzir, a sad teže dolaze zbog tog shutdowna, zbog tog zatvaranja do tih podataka. Ok, vjerojatno je na korekciju, tu daljnju korekciju dobrim dijelom utjecala i konferencija Jeroma Powella koja je izjavio da je rezanje tih kamata u 12. mjesecu koje se spomenuo daleko od sigurnog. Nakon Powellovih komentara čak su izgledi na onom FedWatch alatu CME grupe pali sa više od 90 na 70%, što je prilično značajan pad. Ti misliš da će se ići na rezanje do kraja godine? Ja bih očekivao još 25 BPS-a, znači kao što se dogodilo sada. Naravno da, mislim, da sam ja na mjestu Jeroma Powella, mislim da je čak i opasno i politički, možda čak i legalno reći sigurno ćemo nešto napraviti, jer vrlo je on svjestan kako njegovo ponašanje i riječi utječu na tržište, a i naravno čovjek želi držati sebi otvorene opcije jer svašta se može desiti bilo koji dan i tjedan, a do tad ima vremena. Tako da bi i ja na njegovom mjestu se ogradio i rekao, razmišljamo, ali daleko je od sigurno bilo što. Zapravo, Powell je ovdje sasvim realan, kao što ti kažeš, gledaj, čak bi se rekla jedan od rijetkih odraslih u sobi. Jer, kako on sam kaže, ne znamo što se događa, nemamo podataka, država je u shutdownu, board je čak podijeljen, dakle FOMC, odbor za otvoreno tržište, tržište rada slabi, potrošnja raste, na snazi je no hire, no fire, dakle politika zapošljavanja. Sve u svemu, jedna je čudna situacija u ekonomiji SAD-a. Kako ti ocjenjuješ to stanje preko bare? Pa mislim da, slažem se s tobom, čudno je, ali vratio bi se samo i na političku situaciju koja je, znači, predsjednik Trump jako čvrsto nastupa sa svojim programom. Mi smanjujemo dug tako što ga naplaćujemo izvana tarifama, ali ga u stvari ne naplaćujemo izvana, nego svojim ljudima naplaćujemo više zbog tarifa. Apsolutno. Ali i naravno da je on svoju i kandidaturu, a i prvu, a sad i drugu, zasnovao na nekim populističkim mjerama koje sad mora dokazati. Midterm je sljedeće godine, mora ih dokazati, mora nešto napraviti. I naravno da je njemu u interesu da se kamatne stope drastično smanje, ne 0,25, nego na 2, drastičnih rezova. On je čak spominjao na 1% ili nultu. Tako je, da, jer naravno da onda, sve je, novca je sve više u optjecaju, tržište vjerojatno ide gore, on izgleda bolji i tako dalje. Ali svi se ja nisam još vidio da se netko ne slaže od recimo velikih makroekonomista da je taj dug američki koji konstantno raste stvarno ogroman problem. I to je nekakav slon u sobi kojeg svi potiho ignoriramo i svi gledamo, dobro, partije sad, daj samo da ne bude taj krah kad sam ja na stolici predsjednika. To je moj nekakav subjektivan dojam, daleko sam ja od nekog makroekonomista, ali to se već provlači godinama, ne znam, ljudi kao Peter Schiff, ti ljudi koji se zalažu za zlato, uvijek pozivaju na to, pa i Bitcoin, fundamentalisti koji se zalažu da je Bitcoin fundamentalno novac, čekaju na taj, ajmo reći, krah američkog dolara. Pričali smo o tome prošli put, ne bi se tome ja veselio nikako, jer to je baš težak i brutalan proces. Ne, mnogi će reći ovo što si ti rekao, da on želi do kraja svog mandata jednostavno, pa makar i dijelom frizirati podatke kako bi se pokazao kao ekonomski mag, što li. I samo, oprosti što prekidam, da ne bi bilo kao Trump je po tome poseban, nije. Ne. Mislim da je to standardni modus operandi modernih političara koji imaju mandate od 4-5 godina. Da, ali je Trump ovdje na steroidima. Da. Ok, koliko je za kripto tržište bitna ta najava da se američke monetarne vlasti, dakle ta Powellova najava, da okreću 1.12. ka monetarnom popuštanju, kvantitativnom popuštanju, jer možemo mi to zvati zaustavljanjem smanjenja bilance Feda, možemo mi to nazivati printanjem novca, kako god hoćeš, ali sigurno je da će donijeti likvidnost u sustav. Da, i svi se u kripto industriju nadaju pozitivnom utjecaju na to, pozitivan utjecaj toga na kripto tržište. I vjerujem da će ga biti, ali mislim da će biti puno koncentriraniji u par, možda 10-ak kriptovaluta. Da, stvarno sam sve više skeptičan prema tom nekakvom
širokom, sveobuhvatnom altcoin ciklusu gdje sve ide prema gore. Sad, drugi katalizator, od kojeg opet nismo dobili puno, osim Feda naravno, trebao je biti sastanak američkog i kineskog predsjednika u Seulu u Južnoj Koreji. Iako je Donald Trump taj sastanak nazvao fantastičnim, od 1 do 10 on je ocjenio sa 12, znači bio je baš dobar. Iako su navodno postignuti sporazumi i oko carina i oko rijetkih minerala, i tu tržište nije odreagiralo s pozitivom. Ko je tu razlog? Prošlo je super, Bog zna zašto. Iz informacija koje mi sigurno u medijima nećemo vidjeti i nemamo pojma o čemu su pričali stvarno. I rekao bih da su se sve odluke na tom sastanku donijele u tjednima prije sastanka. A taj sastanak je bio ok, možda ćemo nešto potpisati ili možda ćemo nešto baš konkretno raspraviti, ali puno stvari se desilo ranije. Bar mi to ima smisla, jer mi je jako teško zamisliti da se oni nađu i u dan, dva riješe probleme između SAD-a i Kine. Meni je to malo nezamislivo. Ali zašto tržište nije odreagiralo? Pa mislim da smo već lagano počeli kao tržište malo tupiti na Trumpove komentare, ispade, izljeve, prijetnje, povlačenje prijetnji. Možda nam to već malo malo smo navikli na to. Ok, 10. je mjesec, evo praktički iza nas, ništa od Oktobera. Treba li to brinuti? Evo, prvi puta nakon 2018. Bitcoin završio 10. mjesec u crvenom. Da li treba brinuti? Pa mislim, ako je bilo očekivanje, zadnji put kad smo razgovarali, pitao si me da li očekujem šesteroznamenkasti Bitcoin. Ja sam rekao, ukoliko sve bude dobro, da, imamo priliku i evo tu smo. I je. I sad moramo svi biti svjesni te volatilnosti i tog rizika. Ja mislim da je već sada Bitcoin napravio puno i etablirao se puno. I ako mogu reći, stvar o kojoj najpozitivnije mislim je da Bitcoin čak i u trenucima nekakve teške krize, nekakvog novog sukoba, ne vjerujem da će padati drastično kao što je padao prije. Mislim da se stvarno Bitcoin kao kriptovaluta etablirao na široj globalnoj sceni kao nešto što, ok, ovo stvarno ima neku vrijednost. Tako da, ako mogu biti u nečem bullish, reći ću, kad bude pao, neće pasti kao što druge stvari padaju i mislim da će se puno prije oporaviti. A čak vidim i situaciju gdje samo nastavi polako, smanjuje se volatilnost i postaje rast, što mislim da je super. Pa ajmo o toj situaciji u kojoj raste, jer pred nama je 11. mjesec, koji je povijesno gledajući najbolje za Bitcoin, prosječni rast je čak 46%. Ok, tu je naravno taj rast zato što je 2013. bilo 450%, nevjerojatnih 450%, pa je malo napumpalo. No, očekuješ li novi all-time high u sljedećem mjesecu? Da, očekujem. Ako baš moram odlučiti se na da ili ne. Moraš. Očekujem, rekao bih da je do kraja godine zbog raznih stvari, očekujem da se pozitivno nešto desi, da dođe nama malo svima euforija i onda bih rekao možda 12. ili 1. ali vjerojatnije 1. malo pad, što znači pad, ne znači pad sad 70%. No dobro, to bi radi sezonalnih okolnosti nisam nešto moglo, jako da, moglo. Ali postoji opet druga strana koja kaže, sad ako svi to uzmemo zdravo za gotovo, onda ćemo svi u 12. otvoriti hyper longove i u 1. hyper shortove. I onda se desi onaj petak prije par petaka i onda smo svi Koliko tu ima manipulacije? Pa mislim da ima puno. Mislim da je to sad već javna tajna, ako je tako nazovemo. Ima puno, ali rekao bih da ne smeta cijeloj industriji dovoljno, jer dovoljan dio od te manipulacije profitira, tako da nismo spremni još riješiti se toga. Zanimljivo je ovo kretanje cijene Bitcoina. U jednom trenutku izgleda, zapravo zanimljivo je cijeli ovaj 10. mjesec bio. Otprilike smo tu gdje smo i bili dok smo krenuli, a desilo se puno toga. Znači od all-time high-a do rekordnih likvidacija. Ali to kretanje cijene Bitcoina u jednom trenu izgleda da će doći do novog cjenovnog rekorda, a u sljedećem već gubi tu važnu liniju trenda. Je li ovo trenutno samo buka ili nešto ozbiljnije?
Ja bih rekao da je sve buka u zadnjih baš jako puno godina. I sad možda izbjegavam direktno pitanje, ali ja ovako vidim. Zlato ide gore. Nekretnine idu gore. Bitcoin ide gore. Ethereum ide gore. Generalno pričamo, ne sad u zadnjih 5 dana, nego ono. Dobro, dok raširiš horizont. Da, i dionice idu gore, dionički indeksi idu gore. Meni to ne zvuči kao sve grane ekonomije cvjetaju, meni to zvuči ono po čemu cijenimo to sve gubi na vrijednosti. Da li je to dolar, da li je to euro, je bilo koja druga. I sad ja predviđam jedan scenarij, hipotetski. U jednom trenutku dođe do pada tržišta i ljudi, što radimo u padu tržišta, kupujemo dolare efikasno ili eure, kupujemo neki fiat. I što u trenutku kad mi shvatimo da sljedećim monetarnim olakšavanjem ili nekom politikom mi za te eure, dolare možemo kupiti manje onoga što kupujemo svaki dan? Što onda? Jer ja mislim da u tom trenutku nastaje panika. I sad mi radimo paralelu, argentinska valuta, jugoslavenski dinar, Zimbabve, ali to sve bljedi u usporedbi sa dolarom. Jer ja postavljam pitanje, što ako svi vidimo, pa dolar nije siguran. Što onda kupujemo? U tom trenutku jedino što mi se nameće kao logičan odabir, jako težak, je zlato i bitcoin. I sad, koliko je taj scenarij vjerojatan, ne znam, nadam se da nije baš tako, jer mislim da je to drastičan. Ali kad opet kažem, sve ide prema gore, jer smo jednostavno, to debasement rate se zove, vrijednost tog samog novca prema kome sve računamo smo smanjili i onda devalvira, izgleda, pa se onda ide pa u nešto da ide gore. Što je čvrsto. I onda kako mjerimo svoju kupovnu moć, kako mjerimo svoje bogatstvo? Nemam dobar odgovor na to. Svako može reći, ne znam, koliko košta Big Mac, koliko košta, ne znam, kvadrat stana, svako ima neku svoju metriku. I po svim tim metrikama novac gubi vrijednost. I po svim tim metrikama Bitcoin dobiva na vrijednosti. I zlato. Filipe, hvala ti na gostovanju. Hvala vama. A hvala i vama, poštovani gledatelji. Bilo bi ovo sve za ovaj tjedan. Vidimo se za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. A do tada nas možete pratiti i na našim drugim kanalima, prvenstveno na našoj web stranici cryptoverse.hr, ali i na YouTube-u na kojem objavljujemo i dnevne kripto izvještaje. Lijep pozdrav od ekipe Cryptoversa.